Dakle, razgovore nastavljamo s Arsenom Baukom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, slušali smo sada i dio obraćanja predsjednika Republike u Vukovaru. Istovremeno dolaze objave kako ga je Ukrajina stavila na listu neprijatelja Ukrajine, a sve to objavljuje Dmitrij Medvedev, bivši ruski premijer. On kaže da se uskoro očekuje i odmazda Kijeva prema Milanoviću, jer da je on u Ukrajini doživljen kao ruski čovjek, širitelj ruske propagande. Predsjednik Milanović je bio na mnogim listama neprijatelja i Hrvatske i Ukrajine i drugih, pa... Takav je tipa. Pa te liste neprijatelja uglavnom, ako sam dobro pratio ovo zadnje, dakle, radi se o ekstremističkim popisima gdje svaku malo neko završi. Dobro, iz ruske perspektive oni kažu to su ekstremističke stranice, sad iz ukrajinske. Nisam poznavatelj svih kanala koji nisam to objavljuju. Vratimo se u službene politici. Vratimo se službenoj politici. Milanović, evo, iz Vukovara šalje poruku Srbiji neka odabere svoju stranu, a da to mora biti Zapad. Pa nije to prvi put. Čini mi se da on od početka ruske agresije na Ukrajinu takve poruke slao prema Srbiji. I da prema barem zadnjem, malo pratim njihovu medijsku i političku scenu, prema zadnjoj orijentaciji tabloida malo su se ovoga naljutili na Vladimira Putina kad je Donbas i Luhansk usporedio s Kosovom. Da, malo su se distancirali. Ali nisam ekspert za njihovu vanjsku politiku i političku scenu. Dobro. U svakom slučaju, Milanović kaže nikakav ultranacionalist, nikakav šovinist. Govori u kontekstu, dakle, obrane interesa hrvatskih, kako u Hrvatskoj, kako očito i Hrvata u Bosni i Hercegovini. A u tom kontekstu, je li se SDP odlučio kako ćete vi glasovati kad dođe na red ta ratifikacija ulaska Finske i Švedske? Ja mogu ponoviti ono što sam rekao već kod gostovanja, mislim da to bio pressing prošli ponedjeljak. Dobro, možete i to izreklamirati, nema problema. Pa dobro. Šalim se. A to je što da, ste rekli? Da onaj trenutak kada mi budemo trebali odlučivati o tome je trenutak kad je de facto već odluka i poznata, zato što je to znak da je vlada predložila takav zakon i da je to sa zakonom o potvrđivanju tog ugovora o pristupanju i da je ovoga, i da je već dogovorila sa svojom parlamentarnom većinom da će taj zakon proći. Dobro, sve okej što će oni podržati, ali polako, i kao oporba. Polako, ja ću vam to vrlo detaljno. Dobro. I u tom slučaju naše glasanje bi bilo više simbolično. Odnosno, da budem još precizniji, naše glasanje se ne bi promatralo kao odnos prema prijemu Švedske i Finske u NATO, nego isključivo kao odnos prema predsjedniku Republike. Dobro. A kako je predsjednik Republike ovoga izabran temeljem prijedloga i SDP-a i još određenog broja stranaka i kako se u ovom slučaju radi upravo o ovlastima koje ima predsjednik Republike po Ustavu, dakle vanjska politika i obrana, naše suprotstavljanje politici predsjednika Republike bi se moglo karakterizirati kao i suprotstavljanje upravo onome što smo predložili na izborima za predsjednika Republike. I ja nisam sklon da na tom ovoga pitanju testiramo naš odnos s predsjednikom Republike Hrvatske, kojega usput budi rečeno enorman broj naših glasača podržava. Prema tome ja sam skeptičan da ćemo na tom pitanju mi testirati naše odnose s predsjednikom Republike, jer zato nema ni želje ni potrebe, ali naravno o tome će odlučiti tijela stranke. Ja vjerujem da će klub zastupnika provesti odluke predsjedništva. Ok, vi ste sad iznijeli to razmišljanje. Međutim, predsjednik, kada je postao predsjednik, je predsjednik svih građana. On nije više niti član SDP-a, niti član bilo koje stranke. Da, ali okay. Program s kojim je postao predsjednik nije program svih stranaka. A sve u redu, zašto je sad ovdje bitnije se odrediti prema predsjedniku nego se odrediti prema jednoj zemlji koja je u jednoj kriznoj situaciji, a koja dijeli, govorimo o Finskoj, dugačku granicu sa Rusijom, pa, i to podržati. Granicu sa Rusijom, ne znam koliko kilometara, ali ako dobro poznajem zemljopis granica Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer je to pitanje koje predsjednik Republike povezuje. Dobro, ali njima bi tamo izravno mogao prijetiti rat, ovdje bar za sada još nije to ni tako blizu, niti ništa da bi se sad te dvije stvari povezivale. I ne dovodi li se možda SDP, to mi sad pada na pamet, nekako previše u tu neku službu Zorana Milanovića, njegove politike, kako, odnosno... Kako može biti služba? Dakle, zakon ne, će i bez naših glasova biti donesen ako je to želja vlade. Vrlo često se stječe dojam da se SDP-ovci ne usude u nečemu suprotstaviti Milanoviću, ne, da mu ne dođu na to je činjenica. Ja još nisam vidio
viđenijeg člana ili člana vodstva naše stranke koji se u nečemu izravno suprotstavi predsjedniku Republike. Tako da to nije dojam. Ovoga. Znači, hoćete reći boja se ili ste stvarno na toj liniji programa, programske politike? Pa ne vidimo potrebu da se ograđujemo od kandidata i našeg bivšeg predsjednika koji je izabran glasovima građana na funkciju predsjednika Republike, a još k tome, to ću još jednom ponoviti, dakle, velika većina naših glasača podržava i njega kao političara i politiku koju vodi. Prema tome, ok, smatrate da je to vaš put onda? Da, jasno je tu pitanje što je predsjednik Republike postavio, pa evo da ja ponovo glumim prevoditelja na politički korektan jezik. To je pitanje vanjsko-političkih prioriteta Republike Hrvatske, predsjednika Republike Hrvatske i vlade Republike Hrvatske koji po Ustavu moraju sukreirati ili surađivati u provođenju vanjske politike. A to je koja ćemo sredstva koristiti koja su nam na raspolaganju da bi se izborili za interese Republike Hrvatske koje ima po pitanju prava hrvatskog naroda i drugih naroda, okay, u Bosni i Hercegovini. Dobro, sve to Milanović. Ja nisam sada išao analizirati program Vlade Republike Hrvatske od 2020. do 2024. ali poprilično sam siguran da se u njemu spominju Hrvati u Bosni i Hercegovini, a da se ne spominju Švedska i Finska u NATO-u. Dobro, ali Milanović je sada postavio, kao da je Finska ključna u rješavanju pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini. Koliko je on tu nametnuo jednu temu koja nametno nije blisko povezana i pitanje je uopće bili kada bi Hrvatska zaista zaustavila ulazak Finske u NATO. Ajde samo da ja završim pitanje. Bi li to doista dovelo do toga da bi se riješilo pitanje izmjena izbornog zakona? Je li pitanje pregovora, odnosno pristupanja Makedonije u NATO povezano s njenim imenom? Nije. Je li pitanje arbitražnog sporazuma za Piranski zaljev povezano s našim pristupom u Europskoj uniji? Nije. Dakle, kao zemlja koja je bila izložena, on je sad spomenuo riječ ucjena, nego iznuda, mnogim takvim željama i željama, pozdravima i poruka naših susjeda oko pristupanja Europskoj uniji, pa se sad, da to podsjetimo, prilikom formiranja nove slovenske vlade spominje ponovo arbitražni sporazum u vezi sa Schengenom. Ja ne vidim da se Hrvatska drugačije po tom pitanju bi se ponašala nego što se ponašaju ostale europske države koje su. Dobro, vi vjerujete saveznice doista da bi to dovelo do rješenja ili makar početka rješavanja problema u BiH? Pa dovelo bi do početka razmišljanja, obzirom sad već razmišljaju kao zbog čega. Što je to rekla gospođa Kosor, ali naravno, to je samo pitanje vanjsko-političkih prioriteta. Kao što je prioritet Slovenije bio Piranski zaljev i granica, kao što je prioritet Grčke bio ime Makedonije i ovo pitanje teritorijalnih pretenzija, kao što je sad prioritet Bugarske naziv jezika ili povijesti u Makedoniji, i da sad ne idem dalje, tako može legitimno biti pitanje prioriteta Republike Hrvatske izborni zakon u Bosni i Hercegovini, ako je to vanjsko-politička odluka. Pa sada neka se vlada izjasni, jel to i ne vidim tu neki problem. A je li u problem redu da predsjednik kaže svi koji budu za ulazak Finske u NATO smatraću ih izdajnicima? A ispada da će biti svi izdajnici onda osim vas i Mosta eventualno? Pa dobro, sad ne znam ko će i kako će biti. Pa većina se, mislim, izjasnila će biti za ulazak Finske u NATO. Ne znam ko će i kako će biti, ali što se tiče izričaja izdajnika, vi ste spomenuli. Evo, samo kratko ćemo ući u izjave Milanovića, pa ćemo komentirati. Vi ste spomenuli taj dio, već tu izjavu, izraz na početku, pa to ja smatram kao dio folklora. Sad ćemo samo folklor. Što kažete na njegove poruke? Ja sam, ono što je novo, dakle, da je najavio da će, ako bude u prilici, uložiti veto. To je najnovije, to je sada decidirano rekao. Ovo ostalo je i dalje obrazlaganje onoga što je bilo, što je govorio, uz naravno još neke dodatne pjesničke i poetične stilske elemente. Figure, da. Weiss, dobro, upravo to kada je prvi put izašao s idejom Milanović da treba zaustaviti ulazak Finske u NATO, onda je premijer Plenković odgovorio, pa što nije frajer, eto neka on kao predsjednik uloži veto i sada kaže da će frajer. To... Sad bi po Plenkovićevim kriterijima bio frajer. Da će to napraviti, ali kaže da ne može natjerati ambasadora, za kojeg napominje da bi trebao biti neutralan, da i on to već napravi, ne znam kako je to nazvao, ambasadorsko vijeće ili kako već, jer pozivnica za ulazak pa može doći s adresa. To je interesantnija priča. U stvari, bilo bi dobro da netko tko je u stvari ima više iskustva u radu diplomatske službe, u stvari objasni čije bi trebao upute ambasador poslušati. A dobro, njega biraju zapravo i predsjednik i premijer. Da ne ispadnemo ko Bosna i Hercegovina, dakle, da ako je ambasador, da tamo za te poteze ambasadora ovisi u stvari
odakle ambasador i iz kojeg entiteta ili već političke stranke. Da, ne bismo mi, možda ovaj skloniji Milanoviću, pa možda bude slijedio politiku Milanovića, govorim na pamet. Ne bi sad na pamet u tom smislu govorio, ali to je jedna dobra stvar za analitičare, barem funkcioniranja političkog sustava. Da, da se i to rasplete. Je li po vama dobra ta izjava i dobar potez da on kao predsjednik uloži veto? Ako je to njegov politički stav, dio njegove vanjske politike, onda je to dobra. Onda je to logična posljedica ili logičan potez temeljem onoga što je i danas, a i proteklih dana govorio. Ali i dalje, dakle, ustavno je najčišće da se predsjednik Republike i vlada dogovore oko vanjskih političkih prioriteta. To neće biti moguće. Tako bi trebalo biti po ustavu, da. Da, to neće biti moguće ako se bojkotiraju Dobro, mi sad uopće ne govorimo o tim kategorijama zajedničke suradnje i sukreiranja vanjske politike, jer toga očito nema, jer je na dijelu potpuno ignoriranje. Dakle, nema trenutno, čini mi se, niti rasprave, osim ove ostrašćene, oko toga, dakle, je li doista pitanje položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini toliko važno vanjsko-političko pitanje, da je to prvi prioritet u odnosu na sve druge. I tu postoji određena nelagoda vlade i HDZ-a o tome govoriti, jer se mogu steći dojam da je njima to uvijek bilo na prvom mjestu, a sada im je očito se ispada da im je predsjednik Republike uletio u prostor i prokazao ih kao nekoga ko u stvari samo deklarativno to govori, ali u osnovi kod bitnih odluka ipak na kraju im je nešto drugo važnije. Mislim ipak, da u tom kontekstu, ipak je onda važniji taj europski kontekst. Mislim da je u tom kontekstu predsjednik Republike govorio koliko smo puta bili na vijeću ili na nečemu suzdržani po pitanju Mađarske. Da, da, to je govorio. Rekao je čak za Orbana da podržava njegovu politiku. Smo dosta puta kritizirali HDZ-ove europarlamentarce što su po tim pitanjima bili, dakle, na Orbanovoj strani. Da, kao dio Europske pučke stranke po nekom defaultu su onda bili. Idemo još prokomentirati izjavu Milanovića. Kaže, proganjač u svakog zastupnika kao đavo svoju dušu koji bude za ulazak Finske u NATO. Je li to na neki način prijetnja? Tko digne ruku za to, bit će nameti Milanovića i Šamaračuga kad god stignem. Nije rekao da će se napit krvi, to bi možda... Nije rekao, mislite, da, to bi već moglo imati... Tankočutni pravosudni dužnosnici bi to mogli karakterizirati kao prijetnju, ali u ovom kontekstu, dakle, mislim, mi koji se bavimo malo dulje politikom, nekoliko puta smo bili optuživani da smo izdajnici zbog ovoga ili onoga, tako da to dio političke borbe, odnosno načina komuniciranja. Ja bih podsjetio na nekoliko ovoga i premijerovih izjava, odnosno izjava kolega iz HDZ-a koji su aludirali na korištenje određenih ovoga sredstava baš za predsjednika Republike, počevši od premijera koji ga je nazvao šmrkavcem, ministra obrane koji je spominjao dilere i zadnje Zekanović sa onom vrećicom. Tako da razina komunikacije, ako je niska, ona je obostrano niska. A vidim da mnogi vole predsjednika stavljati u taj dobro, predsjednik kontekst. Je tu svakako žešći, on neprestano ističe tko je prvi počeo. Hoćete reći kreativniji, ovima treba malo. Pa njemu to ide prirodno, ovima treba tome, i ono razmišljati. Ali dobro. Ali često ističe tko je prvi počeo, pa malo mi je to onako kao u vrtiću. Ko je prvi počeo? Ja sam tebe prva udarila ili ti mene. Ali dobro, nema veze. Ok, to pa je sad dio je jedne priče. Spomenuo je da je neko prvi počeo, ali što je počeo? Dakle, počeo je od toga da je jedna inicijativa koja je došla od skupine generala. Nakon nekoliko dana ovoga kontemplacije na Trgu žrtava fašizma, sjetili su se da bi mogli dovesti predsjednika Republike u kontekst tim, iako se nisu nikad izjasnili u stvari o potpisnicima. Dobro, ali kada on kaže, kada on pita tko je prvi počeo, mislim da se još vraća na Burčula, jer on govori o godinu dana blokiranja, blokade i tako dalje. Ja bih rekao da je druga sezona. Prva sezona je bila Jazavac i Šmrkavac, a druga je Udbašenko i Kremljenko, otprilike tako bi to. Imamo dvije epizode, a ko zna što dvije nas čeka? Dvije sezone epizode imamo svaki dan, kao okay, što dvije vidimo, sezone, da, tko da. Zna što nas čeka u trećoj sezoni, nećemo ni razmišljati. Još samo da vas pitam, ispada da ćete nekako na strani politike Milanovića biti vi u SDP-u, Most nekako se tu drži više suzdržano da će biti, da nisu protiv ulaska, ali neka se objasni zašto je bitnija Finska, ne prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, a ostatak oporbe... Nisam li to ja rekao da se riješe vanjsko-politički prioriteti? Ono što sam rekao da... To je sve u redu, ali ostatak oporbe, moj dojam je, barem što sam danas i razgovarala sa zastupnicima, je da će podržati
podržati ulazak Finske u... Vaš dojam ili su vam to rekli? Dakle, rekli su i Možemo je reklo da je za ulazak Finske. Stijepo Bartulica iz Domovinskog pokreta je rekao da je za ulazak Finske. Ne, ali da će glasovat za ulazak, okay, odnosno za ratifikaciju. Ja sam rekao, dakle, o tome kako će naši zastupnici glasati u konkretnom zakonu, odlučivat će tijela stranke. Ja nisam član tijela stranke, mogu slobodnije reći da ja ne mislim da bi mi trebali, obzirom da će zakon biti taj koji, ako dođe na glasanje, će biti usvojen jer ga je predložila vlada, ima vladajuću većinu. Pa imate i u stvari neće se gledati, ponovit ću, dakle, još jednom... Ako nećete biti presudni da ne, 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 neće se tu gledati oporbene kolege koje za ulazak... Neće niko interpretirati njihov glas za ulazak Finske i Švedske u NATO, nego samo jesu li za ili protiv inicijative predsjednika Republike, a ja smatram da to nije tema gdje bi mi trebali se odreći našeg predsjednika iz Republike koji smo predložili i stavili i biti na liniji Vlade Republike Hrvatske, okay, za koju govorimo da treba smijeniti. U petak ćemo raspravljati o raspuštanju Sabora. Ali nikako da raspustite kad jedva 50 ruku skuca cijela oporba. To je isto onako malo ne izgleda lijepo. Ja sam potprilično siguran da će na tom glasanju biti svih 13 naših zastupnika. Nema nas puno, ali... Vaših 13 hoće. Htjela sam samo reći za kraj, tu će se stvoriti jedna kao koalicija, predsjednik SDP i Most. Jesu li to obrisi neke buduće, možda suradnje ili... To nema koalicije. Dakle, dobro, ja sad govorim kolokvijalno, ali jedno savezništvo bi se tu moglo... Prije nekoliko naših intervjua ste me pitali zašto se svađamo... Prije nekoliko intervjua ste me pitali zašto se svađamo s Grmojom oko onih potpisivanja. Tako je. Tako, dobro, ja sad pitam, je li to... Na kraju se vidjelo da su ministri otišli i bez tih potpisivanja. Sve u redu, ali ja pitam sad, evo, je li... Sad me pitate, smo zajedno. Je li predsjednik taj koji spaja? Onda ćete me sljedeći put pitati, jel se opet svađamo? Pa naravno, ovisno kako se ponašate. Ali ovisi od tema. Dakle, moj dojam je da je ono, da smo na onim pitanjima koji se nazivaju ideološki i svjetonazorski od njih dalje, a na onim pitanjima koji se tiču funkcioniranja pravne države, borbe protiv korupcije i tako dalje, do njih bliže. I mislim da to nikoga ne začuđuje u ovoj zemlji. Tako, vi u oporbi morate se držati zajedno i to je u redu. Mi smo nekoliko inicijativa potpisali sa zastupnicima Domovinskog pokreta. Glasali smo za prijedlog gospođe Vidović Krišto oko opoziva ministra Marića. Tako da postoje neke... Glasali smo za dosta vladinih prijedloga, pa nas... Ma dobro, ja sam sad ovo pitala, budući da predsjednik si je jako u dobrom sa Mostom, da ja vama kažem nešto što ćete staviti u naslov. E, ma dobro, da, evo, razotkrili ste me i nema potrebe da dalje se objašnjavam. Hvala što ste bili gost programa. Jedan.